Poštovani gledatelji, kako smo i najavili, gost večerašnjeg dnevnika je kardinal Vinko Puljić, nadbiskup Vrhbosanski. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i bolje našao. Lijep pozdrav vama i svima koji nas slušaju i gledaju. Hvala lijepo. Uzoriti gospodine Puljiću, dakle 20 godina na čelu ste Vrhbosanske nadbiskupije. Što je u ovih 20 godina onako ostavilo najsnažniji dojam na vas, odnosno što je to što je obilježilo ovo razdoblje? Biti je 20 godina kako sam kreiran kardinalom, 24 godine kako sam nadbiskup. U ovih 20 godina kao kardinal u biti moram reći da je to snažno odjeknulo u svijetu, jer po tome mojoj službi koju sam dobio tu počasti, zapravo u svijet je otišla istina o Bosni i Hercegovini i uprisutnjena je crkva katolička i cijela Bosna i Hercegovina u javnost. A meni je najviše obilježilo, evo, preživio sam, hvala Bogu, ostao sam pri pameti i na nogama, a kad bih posebno izdvojio iz tih 20 godina kao u službi kardinala, najjače je to da sam imao čast biti dva puta u konklavama i izbor novog pape, a onda i sudjelovati na nekoliko konzistorija koje i vrlo značajno ima kao prvi suradnik papi. U ovih 20 godina koliko ste kardinal, kakav je bio položaj crkve u Bosni i Hercegovini i da li on bilježi poboljšanje? Pa u biti zapravo ne možemo govoriti da to ovisi puno o poboljšanju. Možemo reći da brojimo rane nakon rata i brojimo posljedice rata. Na neki način u tom vremenu vrlo je važno bilo graditi mir i nismo u stanju bili izgraditi jednakopravnost. Ostalo je još puno toga neriješeno. To nije samo ovisilo od lokalne vlasti, nego je jako puno ovisilo i međunarodnih moćnika koji su na svoj način i krojili sudbinu Bosne i Hercegovine. A crkva, nažalost, broji posljedice rata, a to znači da je više od polovice vjernika manje, da na neki način puno je lakše bilo obnoviti zgrade porušene, vrlo je teže uspostaviti ravnotežu normalnog života crkve i graditi suživot i povjerenje s drugima i drugačijima. Kako ocjenjujete odnos crkve i države u ovom tranzicijskom razdoblju? Pa mislim da država, nemojte zamjeriti, pitanje kakva je država. Imamo li je normalne države? To je jedan ozbiljan problem. Crkva je želila da uspostavi normalan odnos, zato je i Sveta Stolica išla prema potpisivanju ugovora među, da tako kažem, iz državnih ugovora ili međunarodnih ugovora. Po tom međunarodnom ugovoru je zapravo željela uspostaviti normalne odnose kao što ima sa tolikim državama u svijetu. Odmah je Sveta Stolica i prihvatila Bosnu i Hercegovinu, jer je među prvima je priznala i odmah uspostavila diplomatske odnose šaljući nuncija. I htjela je zapravo po tom ugovoru da uspostavi normalne odnose. Međutim, problem je što država ne funkcionira sa svojim strukturama, za zakonodavstvom, da smo mi svi jednaki prema zakonu. Postoje država, ali, nažalost, teško se uspostavlja struktura država i vladavina zakona. Papa Franjo prije nekoliko dana u Europskom parlamentu je jasno kazao da zemlje Zapadnog Balkana trebaju biti punopravne članice Europske unije. Da li je ovo poruka i vlastima u Europskoj uniji da ne zaustave proces proširenja, ali vlastima u zemljama regije da ne odustaju od reformi? Pa mislim da je to jasno. Da je to itekako poruka jednima i drugima, da zapravo ne možemo graditi budućnost bez jednog normalnog života zajedno. Ta velika obitelj, kao što je Evropa, treba ozbiljno shvatiti da ne može ignorirati i otpisivati ovaj dio da ostane crna rupa. A na poseban način lokalne vlasti i regionu moraju shvatiti nama valja zajedno živjeti ne jedni protiv drugi, nego jedni s drugima. I nitko nije dovoljan sam sebi, posebno Bosna i Hercegovina, ta mala zemlja, koliko je dejtonski podijeljena, mora shvatiti, nama valja unutarnje graditi tako da možemo zajedno živjeti.
Uzoriti, kako gledate na trenutnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini, odnosno da li ste i primijetili želju kod novoizabranih vlasti da ozbiljno pristupe reformama? Pa ja se nadam da će sadašnji ljudi ipak nakon svih mučnih vremenskih prilika prošli koje smo prošli, sada moraju ipak dogovor naći i uvažavati jedni druge i stvarati naš put prema Evropi. Ja se živo nadam da će toliko biti razboriti i odgovorni prema narodu i na neki način politika nije sebi svrha. Politika je u tom smislu da služi narodu i da narod doživi radost živjeti u svojoj zemlji. Kako poboljšati položaj vjernika u sredinama gdje su manjina, primjerice katolika u Republici Srpskoj? Pa, moraju se stvarati zakoni gdje ćemo biti, gdje će biti svaki čovjek jednak pred zakonom. Ne da oni koji su većina budu prioritetniji, nego da budemo svi jednaki. I možda bi ovdje upotrebio evanđelsku, ono što želimo sebi moram priznati i drugima. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dragan Čović, najavio je da će pozvati papu Franju da posjeti Bosnu i Hercegovinu. Da li će se papa odazvati ovom pozivu? Papa je već pozvan. I ovaj novi poziv bi zapravo bio službeni poziv države Bosne i Hercegovine papi Franje. Biskupi su već pozvali. Poziv je već postoji, samo je pitanje predvidjeti vrijeme i način njegovog pohoda. Ja se živo nadam da će on ipak sljedeće godine naći jedan termin, ako ne on, barem njegovi suradnici više biti otvoreni prema dolasku Svetog Oca u Bosni i Hercegovini. Uzoriti, gospodine Puljiću, hvala vam što ste bili gost Dnevnika TV1, što ste izdvojili svoje vrijeme i još jednom čestitke povodom 20 godina kardinalske službe. Hvala lijepo i na pozivu i na mogućnosti da zahvalim svima koji su mi čestitali, ali ne smatram da je to moja zasluga, nego zapravo pomozite mi da izvršim ovo svoje poslanje u ovoj zemlji kojom je Sveti Otac, sada Sveti Papa Ivan Pavao II. Povjerio. Puno zdravlja i sreće želimo vam i u budućem. Hvala lijepo. Molim lijepo.